Na cesti D403 čiji kilometar košta 152 milijuna kuna, radovi su u punom jeku. Gradilište je obišao ministar Oleg Butković zajedno s riječkim gradonačelnikom Vojkom Obersnelom. Jedan od najvažnijih infrastrukturnih projekata i najvećih danas u Hrvatskoj. Njegova vrijednost je oko 70 milijuna eura. S obzirom da cesta ima svega 3,5 kilometara, financije dovoljno govore o kompleksnosti ovog projekta. Ima puno tunela, puno nadvožnjaka i to naravno košta puno više nego graditi cestu kroz preko livade. Cesta se kompletno gradi u središtu grada, zbog čega se dio stanara zgrada u blizini gradilišta žali na buku. Najprije ću započeti sa isprikama prema građanima grada Rijeke. Mi smo svjesni da je u ovom trenutku buka koju proizvode građevinske radovi na ovom projektu njima ogroman problem, veliki problem i da je ona veća od dozvoljene. Nalazimo se u fazi radova u kojoj je ta buka neizbježna. Zbog gradnje ceste morala se ukloniti i 70-ak stambenih te poslovnih objekata. Moram reći da smo do sada, znači, vlastitim angažmanom i sredstvima riješili 16 obitelji koji su se trebali iseliti sa trase ceste, a evo unatrag zadnjih nekoliko mjeseci još zadnja tri u suradnji sa Hrvatskim cestama i nadležnim ministarstvom. D403 ključna je cesta za daljnji razvoj Riječke luke. Završetkom Zagrebačke obale i kapacitetom koji ima Zagrebačka obala i naravno Brajdica, za par godina bit ćemo jači od Kopra, to nam je cilj. Poboljšat će i prometnu povezanost u gradu. On ne rješava samo adekvatan pristup novom kontejnerskom terminalu na Zagrebačkoj obali, nego se priključuje i na gradske ceste i predstavlja pravi zapadni izlaz, odnosno ulaz u grad Rijeku. Radovi bi trebali biti gotovi 2023. godine.